dragi osmaci na ovom školskom satu upoznat ćemo se sa narodnom epskom pjesmom mujević omer i filip mađarin zato spremite čitanke i da krenemo prije nego počnem sa čitanjem pjesme da se upoznamo sa manje poznatim riječima fajda znači korist kajase oprema za konje džiđa ukras, ađo skraćeno od amidža, havaji požuda ili želja i zindan tamnica. Ne laži me kad ti fajde nema, ja poznajem tebe i Đogina. Nema doba ni nedelju dana, ađo ti je pao u zindana i sa njime trideset udbinjana. Otkud si me curo prepoznala, Djevojka mu opet progovara, ako ćeš mi tvrdu riječ dati da me nećeš momče prevariti, ja ću sakrit s tebe i đogata. Dobra te je sreća poslužila, nema ovdje Filip Mađarina. Očišo je da obilazi stražu, hajde slobodno na konak u mome. Vodi đogu u tople podrume, a mladića na kafazu svome. Momku daje piva i jestiva, a tu ječma i sijena. Pita momak u kafec s djevojku. Kako bi me cura naučila da izbavim Ađa i Zindana i sa njime 30 udbinjana, bez mrtvaca i posjećenice. Djevojka mu lijep savjet daje. Sutra ćemo rano poraniti prije zore i bijela dana. Ja ću tvoga opremiti djoga, tebi dati ruho Filipovo i oružje što je za Mejdana. dana. Daću tebi pancijer i košolju koju Filip nosi na Mejdanu. Na nju gvožđe ni olovo neće, pa ću ukrast sina Filipova, milovana, tri godine dana. Ponijet ga na Tursku krajinu, a ti poslem piši sa krajine. Čuješ li me, Filip, mađarine, pošalje mi trideset binjana i sa njima od glamoča rama i sokola mujova halila. Na kunaru dovedi planinu, a ja ću ti dovest milovana. Kunem ti se, a vjeru ti dajem, da ne pustiš trideset binjana, ja ću tvoga posjeć milovana mrtvo ću ti glavu opraviti. Kako li ćeš sina prežaliti? Što rekoše, tako učinješe. Prije zore s jutra poraniše. Anđelija opremi đogina i probudi mujova omera, pa ukrade sina Filipova od nepune tri godine dana i dijete stavi u bisage, a bisage metnu na đogata tada Omer sleže na avliju i gotova posjede džogada. Anđeliju zase nabacio, priteže je pasom i kajasom iz avlije pravo na kapije i odoše niz rosne jalije. Dok dođeše gori do planine, obrnuše pravo niz homare. Kad dođeše do granice same, ne daju mu vrazi mirovati da on s mirom na granicu prođe, no zapjeva što ga grlo daje. Kurvin sine, Filip Mađarine, evo došo mujov omerine, poharati kulu u kotare, odvedeti džiđu Anđeliju i tvoga sina Milovana, kome nema tri godine dana. Kad prođe na tursku granicu, bez nikakva hala i belaja, i to mu se malo učinjelo, pa izvadi dvije puške male, koje male bez kremena pale, pa opali nebu u Havaje. Kad pukoše puške Omerove, ode jeka ispod oblakova. Sve palanka palanku dozivlju se brda i doline. Noto čuo Filip Mađarine, pa je svome društvu govorio. Otiđite pa ga ufatite i meni ga živa dovedite. Ja ću znati šta ću njemu dati. Spremna vojska do granice dođe, ali ne nađe mujova Omera. Kad granicu Omer pretvorio, ode pravo na tursku krajinu i odvede momče i djevojku dolje bili dok se odmorili i šarenu knjigu nakitili. Sitnoj knjizi knjigonošu traže, ode knjiga u lomne kotare baš na ruke Filipa Mađara. Kad je Filip knjigu proučio, od očiju suze ispustio. Žao mu je sina jedinka, no što ljuba reče Filipova, odmah spremi mujova halila i sa njime tride sudbinjana i staroga od glamoča rama, da nam žive vrate milovana. Ispustiše Turke iz Indana za zemana tri četiri dana. Na planinu roblje pazariše, Filip dade tride sudbinjana i staroga od glamoča rama i sokola mujova halila a Turci mu daše milovana. Sem što Andja osta kod Omera da mu bude ljuba do vijeka, tu se oni bratski pozdraviše i odoše svome zavičaju. Ostali su glavni prijatelji da dolaze jedan kod drugoga i pitaju jedan za drugoga. Sada ćemo prijeći na analizu pjesme. Hajde da se prije analize prisjetimo o čemu pripovijedaju epske narodne pjesme. Epske narodne pjesme opširno pripovijedaju o nekom događaju iz prošlosti. One opisuju značajnije događaje i junake. Kako se zove stih od deset slogova? Narodne epske pjesme ispevane su u stihu od deset slogova, pa se takav stih i zove Narodni epski deseterac. Da li ova pjesma ima odlike drame? Hajde da zajedno pogledamo. Papul ove pjesme ima odlike drame i to. Uvod, sin mu je hrnice preobučen u mađarsko ruho, odlazi da spasi zarobljene udbinjene. Ekspozicija ili razvoj radnje, susret sa Anđelijom i njena ideja za oslobađanje zarobljenika. Kulminacija. Omer sa Anđelijom i Filipovim sinom bježi iz Filipovog dvora. Peripetija ili preokret u radnji, prije prelaska granice Omer pjesmom kazuje da je poharao Filipove dvore i sa sobom poveo Filipovu sestru i sina i na kraju rasplet razmjena zarobljenika i Anđelijina odluka da ostane sa Omerom Hrnjicom. Uradite sami. O čemu se govori u odlomku ove epske pjesme? Ko su njegovi učesnici i o čemu su razgovarali? Na koji način su izbjegli prolivanje krvi? Na koji način je Omer pokazao svoje junaštvo? Da li je Omerova pobjeda bila junački poduhvat ili intelektualna dosjetljivost? Obrazložite odgovor.